Vlasnika Josipa Martića Jezira. Nova Slovenija pjesaći za njega. Gledamo četvrtu borbu u dolini ljubavi Korida Šampionska Rakićo 2022. Garči Medonja. A je teži ideš. Garči Medonja. Znači gledamo četvrtu borbu, sudar Teškaša, Garči, Andrije Stipića i Medonja Josipa Markića. Ide, ide. Opa, da je. Čušni dole! Čušni Arane! Pobjeda Garcija, vlasnika gospodina Andrije Stipića iz Konjana. I koja oni tu? Molim vas da pješkom pozdravimo Garcija i njegova vlasnika Andrije Stipića. Sljedeća borba je borba, peta borba prije pauze između Medonje, vlasnika Ive Mikva. Tomo Dumanci. Karla Ješića.